Pozdrav, ja sam Nenad Spektromati, danas pred nama imamo ovaj sivi predivni Volkswagen Arteon u airline opremi sa 2.0 dizelskim motorom, snage od 147 kW. Te opreme izvana bi vam istaknuo stražnja LED svjetla, stražnje parking senzore, imamo stražnja stakla koja su tonirana, ove predivne alu felge, prednja svjetla su isto LED i imamo prednje parking senzore. Auto je u savršenom stanju, nema nikakvih oštećenja, niti znakova udubina od tuče. Sve je u prvom laku, a to smo dokazali sa uređenjem za mjerenje dubljine laka. Sad ću vam pokazati u praksi kako to izgleda. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Evo, kao što vidite. Sad ću vam pokazati iza GPEG da vidite koliko je auto prostoran. Imamo isto tako i automatsko, to jest elektroničko zatvaranje i otvaranje stražnjeg prtljažnika. Ovdje imamo puno mjesta, a ispod ovdje imamo kit za krpanje guma. Naravno, stražnja klupa je preklopna, sad ću vam pokazati. No, prije toga istaknuli vam da imamo ovdje individualiziranu klima uređaj, te grijanje stražnjih sjedala i isto tako, naravno, naslon za ruke. Evo, kao što vidite. Ovako. Da bi se u red naravniti. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Auto je 2021. godište i ima pređenih samo 30.000 km. Isto tako, prošli smo ga sa uređajem za dijagnostiku te utvrdili da je sve u redu, da je dijagnostika čista. Evo, točnije 30.796 km, znači blizu 31.000. Ovdje imamo navigaciju, imamo automatsku klimu, dvozonsku, isto tako grijanje prednjih sjedala, automatski mjenjač. Ovdje imamo auto hold, isto tako tipku, imamo adaptivni tempomat, digitalni display, automatska svjetla, i svi podizači prozora su na struju, isto tako vanjska ogledala su na struju i sklopila su. Unutrašnje ogledalo je samo zatamnjujuće. Auto će danas biti oglašeno na našoj Neostar platformi, gdje možete dogovoriti probnu vožnju, gdje dolazimo mi kao neinspektori, pa se tamo vidimo. Pozdrav!